Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Zečići u kavezu. Šareno društvo, bijeli zečići, zečići sa prugom na leđima. Crni zečići jedu blitvu i poskakuju. Uhati, gdje si? Hop! Društvo je zanimljivo i vrlo živahno. Do sljedećeg susreta. Bok. A jedan mali zamorac je zalutao. Imamo i jednog prkatog zeca. Do sljedećeg susreta. Bok.